Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u Zelenu zonu. Zamjenik gradonačelnika Zaprešića, predstavnici komunalnog te tvornice Rasko okupili su se na drugom katu Zaprešićkog poduzeća za komunalnu djelatnost. Komunalno Zaprešić dobiva novu električnu čistilicu i tim povodom svečano je potpisan ugovor o nabavi. Direktor komunalnog u Zaprešiću morao je iskazati izuzetno zadovoljstvo projektom nabave električne čistilice. Za nabavu iste komunalno se prije nekoliko mjeseci javilo na javni poziv Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Prema nekim informacijama koje smo dobili od proizvođača čistilice, ta čistilica bi već do idućeg ljeta trebala biti na našim ulicama. Komunalno je s fondom dobilo ugovor po kojem fond sufinancira 40% nabave čistilice. Od tog istog proizvođača, dakle od firme Rasko, jedna je već u našoj floti, iako privremeno, s kojom smo, evo, moram i sad napomenuti, izuzetno zadovoljni. Dakle, proizvod je vrlo dobar. Dakle, iduće godine, evo, kažem do ljeta, u našu flotu bi trebala ući, evo, ova nova električna čistilica. Nakon potpisivanja ugovora s fondom krenula je javna nabava čistilice. Direktor je nekoliko puta iskazao zadovoljstvo što je na natječaju prošla hrvatska tvrtka, što znači da je i sama čistilica hrvatski proizvod. Lynx Charge je električna izvedba Lynx kompaktne vakuumske čistilice, kapaciteta 2 kubična metra. Proizvod je razvijen u potpunosti u Hrvatskoj u suradnji sa Fakultetom elektrotehnike i računarstva i ova izvedba je predstavljena hrvatskoj javnosti prije godinu dana. Zbog toga nam je izuzetna čast i zadovoljstvo da, evo, nakon godinu dana i nakon mnoštva strojeva koje smo prodali u diljem Europe, i Zaprešić bude prvi hrvatski grad koji će, po čim ulicama će voziti Lynx Charge. U komunalnom su ponosni što mogu poticati domaću proizvodnju i proizvođače. Svojim malim doprinosom pridonijeli su i domaćoj ekonomiji. Sam projekt razvoja ovog vozila započeo je prije 4,5, skoro 5 godina. I pošto je ovo vrlo kompleksan proizvod kakav mi do sad nismo razvijali, bila nam je potrebna pomoć fakulteta da bi što jednostavnije i što bolje odabrali komponente i povezali ih u cjelinu kako bi čistilica svojim performansama bila identična onoj koja je na dizel pogonu. Zapremnina je čistilice 2 kubična metra. Ona je veličine kakvom komunalno već raspolaže u svom sustavu. Radi se o njihovoj četvrtoj čistilici koja, kako kaže Mikuš, na neki način u potpunosti izražava smjer kamo je komunalno dosad krenulo nabavom manjih električnih vozila. Ovaj projekt je na tragu nekih naših ekoloških politika u gradu Zaprešiću. Trudimo se zadnjih godina, dakle, proizvoditi energiju iz obnovljivih izvora energije, posebice izgradnjom solarnih elektrana na javnim zgradama. U tijeku je, to sam i pripomenuo, realizacija istih takvih na osnovnoj školi Ljudevita Gaja i iznad gradske uprave. Komunalno poduzeće u suradnji sa gradom nabavilo je sada još jedan stroj koji će smanjiti emisiju CO2 u gradu Zaprešiću, ali to je tek dio ili početak procesa potpune zamjene, dakle, radnih vozila u komunalnom poduzeću upravo na tragu ovih politika. I rekao bih i ono što je ne manje bitno, da mi zajedno sa komunalnim poduzećem, dakle, sinergijski radimo i na upravljanju, što je vrlo zahtjevan jedan proces, upravljanju otpadom od trenutka kada je on stvoren u kućanstvu pa do njegovog skladištenja. Od, dakle, stvaranja nekih frakcija, i to u podzemnim spremnicima, pa do njegovog, dakle, krajnjeg odredišta, to je naše odlagalište smeća, koje smo, eto, prije godinu dvije dana posve uredili. Ono će biti ekološki prihvatljivo i na temelju ovih europskih agendi više nego dostatno sljedećih godina. Nova je ovo dimenzija jer komunalno kreće u nabavu i malo većih strojeva, a električna čistilica pridonosi i pokazuje smjer kojim će ovo poduzeće ići u budućnosti. To su zelena ekologija i čišći okoliš. Radovi na aglomeraciji polako odmiču. Sagledavajući pročistač, ondje se odvijaju sad vidljivi radovi. Izgradnja traje, a za nas ju je komentirao direktor komunalnog Zaprešić.
Nakon što je dobivena građevinska dozvola, u lipnju ove godine krenuli su radovi na samom uređaju za pročišćavanje otpadnih voda. Postizanje građevinske dozvole bilo je u obvezi izvođača. Dakle, dozvola je izdana krajem svibnja i u lipnju su krenuli pripremni radovi. Svečano otvorenje gradilišta smo imali, mislim da negdje krajem 6. ili početkom 7. mjeseca. I naravno, tada su se radovi intenzivirali, krenuli su iskopi najzahtjevnijih objekata na samom uređaju, a to su bazeni za pročišćavanje otpadnih voda, gdje je nakon početnih iskopa, odnosno pripremnih radova, trebalo izvesti zaštitu građevinske jame, koja je nažalost još u tijeku, još nisu ti radovi završeni. A nakon toga će se nastaviti daljnji iskop sa pripremom zaštitne betonske ploče da bi se mogli okrenuti u izradu samih bazena. Od ostalih radova koji se rade na samom uređaju, dakle u fazi je izvođenje digestora, to su one dvije kupole koje su vidljive iz dalje, dakle sa samog autoputa se vidi već te građevine koje strše u zrak. Radi se na izradi incidentnog bazena u slučaju naglih provala oborina i izvodi se također objekat za solarno sušenje samog mulja. Dakle, tu je već pripremljena kompletna betonska ploča, donji dio, odnosno priprema se za montažu opreme. Od ostalih radova koji su također u pripremi, priprema se rekonstrukcija postojećeg dijela samog uređaja, dakle ovaj mehanički dio koji je i sada u funkciji, ide obnova krovnih površina, obnova ulazne crpne stanice i svih ostalih objekata koje treba renovirati, odnosno obnoviti. Ovo ulaganje itekako će pridonijeti općoj kvaliteti pružene usluge s obzirom na teškoće koje su se ondje javile. Sad se ulaže u doista sve segmente. Kod samog uređaja sve ovo što radimo to je isključivo u cilju zaštite okoliša. Dakle, naše rijeke Save koji je u konačnici recipijent za prihvat tih voda. Dakle, mi sad imamo prvu fazu tog uređaja koja je izgrađena, to je samo mehanički stupanj pročišćavanja, dakle to su gruba i fina rešetka koja iz naših otpadnih voda izvlače taj grublji i sitni materijal koji je unutra i producira se mulj. Dakle, ove iduće faze koje se sad grade, to su biološka i kemijska obrada voda. Dakle, u tim bazenima tu će biti nasad bakterija koje će pročišćavati te otpadne vode, da bi u konačnici ta voda čak može služiti i kao tehnička voda u procesu samog uređaja. Na taj način je projektirano da ne bi u budućnosti trebali koristiti pitku vodu za, recimo, pranje uređaja. Dakle, do tog nivoa je pročišćeno da se može i ponovno koristiti u samom tom procesu. Mnogi predstavnici gradova, općina i poduzeća za komunalnu djelatnost zapravo dolaze u Zaprešić ne bi li im on poslužio kao dobar primjer. Znači da su grad te sami Zaprešić DOO i VIO po kvaliteti na visokoj razini u Hrvatskoj. Komunalno i VIO Zaprešić su uvijek bili na nekoj visokoj razini, odnosno tehnološki smo mi među najnaprednijim komunalnim poduzećima u Republici Hrvatskoj, to sasvim sigurno. Dakle, da, u pravu ste, često kod nas dolaze razna komunalna poduzeća s područja cijele Hrvatske, gledaju neke naše novitete i neke stvari na koje smo mi uspjeli riješiti. Pa primjerice isto i pitanje mulja s kojim svi imaju problema. Evo, mi smo već prije par godina uspjeli riješiti pitanje mulja, odnosno način zbrinjavanja mulja preko jednog biostabilizatora, odnosno taj mulj se kompostira i pretvara se iz opasnog otpada u neopasni otpad. Zanimljiv je to novitet po pitanju kojeg će ovo poduzeće u budućnosti morati promijeniti tehnologiju obrade otpadnog mulja. Čeka se zato dovršetak izgradnje pročistača, a onda se vodoopskrba i odvodnja Zaprešić ponovno kreće baviti zbrinjavanjem mulja. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u zelenoj zoni. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!